Jel nam vrijeme? Provjerite telefone. Danas smo ovdje, kao što ste čuli, zbog predaje kandidacijskih lista Domovinskog pokreta i partnera koji su ovdje sa nama, dakle od stranke Pravo i Pravda, platforme Demokratski i HSS, stranke Nezavisni, stranke Agrameri, jednako tako i dva nezavisna kandidata koji su s nama na listama. Ono što vas najviše zanima, vjerojatno, jeste naravno imena nositelja, ali jednako tako i svih drugih kandidata. Tako da uvodno i u vrlo kratko je ovo izjavi i moram reći da upravo u ovo preduskršnjo vrijeme, na današnji dan zapravo kada su svezana crkvena zvona koja ne zvone, da smo došli za razliku od nekih drugih vremena, godina i od nekih drugih bez tamburaša, fanfara. Imali smo u subotu jedan velebni skup gdje smo zapravo pokazali što možemo i kako možemo, a danas smo došli ponizni u ovo preduskršnje vrijeme predati ove kandidacijske liste sa čvrstom vjerom da ćemo po završetku blagdana Uskrsa ući u kampanju i ostvariti uz potporu hrvatskog naroda, hrvatskih građana, rezultat koji će omogućiti uskrsnuće Hrvatske. Tako da mogu odmah početi s onim zbog čega jesmo ovdje. Dakle, na broju 1 u prvoj izbornoj jedinici gospodin Mislav Kolakušić, stranka Pravo i Pravda. Na broju 1 u drugoj izbornoj jedinici vukovarski heroj i branitelj gospodin Tomislav Josić, Domovinski pokret. Na broju 3, na prvom mjestu, naravno, prvom mjestu u izbornoj jedinici broj 3, naš Davor Dretar, saborski zastupnik. Na prvom mjestu u četvrtoj izbornoj jedinici zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta, kolega, saborski zastupnik, gospodin Mario Radić. Na broju 1 u petoj izbornoj jedinici moja malenkost, ali to ste znali pa ćemo to i preskočiti. Na broju 6 naš Igor Peternel nosi izbornu jedinicu u svome gradu. Na broju 7 u jednoj doista masivnoj izbornoj jedinici, ali imamo zato i jednog dobrog, velikog čovjeka, gospodin Josip Jurčević, koji nosi listu Domovinskog pokreta u 7. izbornoj jedinici. U 8. izbornoj jedinici naš koalicijski partner, dakle iz stranke Pravo i Pravda, nosi tu izbornu jedinicu gospodin Ivan Vilibor Sinčić. Na prvom mjestu u 9. izbornoj jedinici naš doktor Damir Biloglav, ne znam, nisam ga vidio, nije nam se danas pridružio, ali znači gospodin doktor Damir Biloglav nosi i predstavlja zapravo listu Domovinskog pokreta i koalicijskih partnera u 9. izbornoj jedinici. I kako sam rekao na početku, što se tiče barem Domovinskog pokreta i naših članova, otvorili smo s jednim vukovarskim herojem kojeg smo poslali na zadatak ovdje u Zagreb, gdje dijelom i živi, da brani boje i bori se za vukovarsku Hrvatsku, to mu je očito u horoskopu. Ali jednako tako smo drugog heroja poslali na zahtjev Dalmacije u Dalmaciju, u 10. izbornu jedinicu, s centralom naravno u Splitu, to je naš Stipo Mlinar i Čipe. Dakle, drugog vukovarskog heroja da povezuju jug i središnju Hrvatsku, naravno uz nas koji bdijemo iz istoka, ali i svih drugih kuteva lijepe naše. I siguran sam, evo, sa koalicijskim partnerima, dakle, da je ovo jedan tim ljudi koji će izgurati promjene u Hrvatskoj i donijeti promjenu smjera toliko očekivanog za cjelokupan naš narod i sve naše građane.